priča ne bira mjesto ili vrijeme. Ona se događa vama, nama, svima. Tijekom godina stvorili smo odnos vas i nas. Povjerenja i komunikacije. Odnos u kojem si međusobno pomažemo, kako bi mijenjali svijet u kojem živimo. Gdje vaša priča postaje naša priča. Jer vi ste ti koji su je proživjeli, a mi smo je istražili, provjerili i ispričali. Jer i najmanja priča postaje velika kada se ispravi nepravda.